Bivša hrvatska premijerka Jadranka Kosor naša je večerašnja gošća. Dobro večer i hvala što govorite za Vijesti u 7. Dobro večer. Evo, malo čas sam kazala, požari u Hercegovini, u Hercegovačko-neretvanskom kantonu i dalje su aktivni. Pomoć helikoptera oružanih snaga BiH izostala je jer član predsjedništva Milorad Dodik bojkotuje rad državnih institucija. Kako komentirate, pogotovo evo, imajući u vidu činjenicu Dragan Čović godinama ističe stratešku podršku, odnosno stratešku saradnju s SNSD-om Milorada Dodika upravo u ovim gradovima gdje bukte požari je HDZ na vlasti? Ha, vi vjerojatno znate da ja baš nerado komentiram aktualne trenutačne događaje u drugim državama koji se tiču unutarnjeg ustrojstva u drugim državama, pa tako i u Bosni i Hercegovini. Tako da uvijek nastojim koliko je god moguće načelno govoriti, ali načelno govoriti sa stajališta neko tko je imao iskustva u završetku pregovora za ulazak u Europsku uniju i onda u tom kontekstu u svijetu, kako ja gledam, budućnost Bosne i Hercegovine, susjedne prijateljske države na europskom putu, pa onda mogu i ovakva ponašanja naravno ocjenjivati kao suprotna onom o čemu sam valjda milijardu puta govorila za mnoge medije, osobito za bosansko-hercegovačke, ali i za hrvatske, o vladavini prava. Dakle, ako se u nekoj državi ne poštuje vladavina prava, a osobito ako dužnosnici ne poštuju vladavina prava, onda o europskom putu i ulasku u Europsku uniju zaista mogu samo sanjati. Ovakvi događaji su za mene zapravo gotovo nevjerojatni da netko ne dopušta sa pozicija moći, ako je to točno, da se resursi države, državni, poreznih obveznika koriste da bi se pomoglo ljudima. Odnosi Hrvatske i Bosne i Hercegovine evo ponovo su zaoštreni nakon što je tužilaštvo BiH zatražilo od Hrvatske međunarodnu pravnu pomoć u vezi procesuiranja hrvatskih komandanata iz akcije Bljesak. Kako komentarišete reakcije na taj zahtjev i kako se sve može odraziti na odnose dvije zemlje? Nažalost, odnosi između naše dvije države su na najnižim razinama otkako sam ja aktivna evo, u politici, dakle ne računam tu ratna vremena, ali nakon toga praktički evo, nema zadnjih nekoliko godina, nema događaja, praktički nema onoga što zovete odnosima, dakle nema vidljive suradnje, nema pomoka u suradnji, nema rješavanja otvorenih pitanja, ima ih puno. Pa onda kad u jednom trenutku, kao što je to bilo sada, stigne zahtjev za pomoć u pravnim stvarima na temelju evo nekog potpisanog sporazuma i gdje mi vidimo u Hrvatskoj da je tu moguće da će se teretiti zapovjednici u akciji Bljesak za koju mi u Hrvatskoj smatramo, i to ne samo naravno političari, nego manje više svi građani, građanke i građani, da je to bila kristalno bistra akcija na koju je Hrvatska imala pravo zbog toga što se radilo o okupiranom području i što je upravo akcijom Bljesa koja se odvijala isključivo naravno na teritoriju Republike Hrvatske oslobođeni jedan dio autoceste koji je za Hrvatsku značio praktički život. To je bila žila kucavica, transverzala koja je bila, kao što znamo, u jednom trenutku prekinuta. Tako da dolazak takvih zahtjeva sasvim sigurno ne može odnose koji su loši poboljšati, ne može ih unaprijediti. Taj zahtjev je dodatno izazvao koje kakve bure, koje kakve loše komentare i ja mislim da je ponovo na različite načine rušio i neke mostove koji su postojali. Što se tiče postupanja u Hrvatskoj, čuli smo da će se evo, sve to što je u tom zahtjevu razmotriti, pa će se odlučiti na koji način postupati. Moje mišljenje koje sam izrekla u prvom trenutku da Hrvatska mora pokazati da je zaista pravna država i pustiti svim institucijama koje su nadležne u ovakvim stvarima
da donesu pravorek, da odluče, ali ponavljam, nakon tolikih godina od Bljeska, Bljesak je bio 1995. da takvi zahtjevi danas dolaze, pa da onda naravno na sve to podsjeti, evo i u vrijeme dok sam ja bila predsjednica vlade, na optužnice koje su stigle iz Srbije, tamo negdje 2011. godine, i koje su zaista, kojim se Srbija proširila jurisdikcijom na Republiku Hrvatsku, pa sam ja sa svojom vladom predlagala i određeni zakon koji je to imao spriječiti, jednostavno nas vraćaju u prošlost, ali na jedan potpuno destruktivan način. A dok s druge strane imate toleriranje svih onih zapravo prešutno ili jedva mlako toleriranje svih onih koji, na primjer, ne priznaju genocid u Srebrenici ili se na odluku Međunarodnog kaznenog suda nisu ni oglasili, rekli ni jednu riječ. I u ovom slučaju, i sad ću završiti, povezat ću naravno sa gospodinom koji ste spomenuli u prvom pitanju, a budući da naravno mi u Hrvatskoj moramo osobito misliti na položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini i štititi njihova prava, da je tu najzanimljivije meni iz tog rakursa da se evo samozvani najveći zaštitnik prava Hrvata, ne samo u Bosni i Hercegovini, gospodin Čović, o tome nije očitovao. Međutim, nije se očitovao ni na koji način, nije ni pozdravio presudu Međunarodnog kaznenog suda u slučaju genocida u Srebrenici. Da. Koliko odnos dvije zemlje ovisi od toga ko čini aktualnu vlast u Hrvatskoj, uzimajući obzir da su prilično velike oscilacije u odnosima dok je predsjednik Hrvatske bio Stjepan Mesić, na primjer sada kada je predsjednik Zoran Milanović? Ma ne znam zašto spominjete predsjednike koji zapravo nemaju izvršne ovlasti. Predsjednike koji u Ustavu Republike Hrvatske imaju relativno malu moć u tom smislu da mogu donositi odluke. Ja mislim da je to puno važnije. Predsjednici upravo šalju jake poruke. Predsjednici šalju poruke, međutim predsjednici ne mogu učiniti stvarne istinske korake niti u donošenju zakona, niti u rješavanju problema. Oni mogu stvarati atmosferu, to se slažem, stvarati povoljnu atmosferu. Zato ja često spominjem i mislim da imam pravo na to vrijeme dok sam ja vodila vladu. Mislim da smo mi nastavili poštovati institucije susjedne države. Mislim da se radilo u bilateralnim susretima na razini koja je zahtijevala određenu razinu, dakle vlada Republike Hrvatske, svijeće ministara, međutim naravno i predsjednik Republike Hrvatske, tada Josipović, da kako vodi o tome računa. I mi smo unatoč brojnim prijeporima koje smo imali, dakle gospodin Josipović i ja, odnosno vlada koju sam vodila, oko pitanja oko Bosne i Hercegovine i načina na koji mi možemo poduprijeti Bosnu i Hercegovini, zapravo imali identičan stav. Sad je gotovo neznano kakva su ta stajališta i vlade i predsjednika oko, govorimo o Hrvatskoj, oko situacije u Bosni i Hercegovini, odnosno potpori evropskom putu Bosne i Hercegovine. Mislim da je to najvažnije i zato će vjerojatno i ova situacija sa ovim zahtjevom za pomoć u pravnim stvarima oko ovih mogućih optužnica za hrvatske zapovjednike, mislim, dodatno pomoći da se razbistri i da se možda i donese neki zajednički stav o nekim zajedničkim koracima. Ja uvijek preporučam predsjedniku Republike Hrvatske da se sastaje s predsjedništvom Bosne i Hercegovine, a vladi Republike Hrvatske da se sastaje sa vijećem ministara, odnosno predstavnicima onoga što se zove vlada u Bosni i Hercegovini. Ovo sve što ste kazali, da li to praktično znači da HDZ i BiH i Hrvatske narušavaju odnose ove dvije zemlje? Vi stvarno postavljate jako teška, jako komplicirana pitanja. Ne, ja ne bih na taj način gledala na stvari. Ja sam vam više zagovornica, a i
to sam ponovila toliko bezbroj puta da sam ponekad sama sebi dosadna. Sve ovisi o ljudima. Dakle, sve ovisi o ljudima koji vode i stranke, i države, i vlade, i predsjedništva. Ovisi o ljudima, o tome koliko su iskreni. Ja mislim da političari, pogotovo političari u 21. stoljeću, bi morali biti puno hrabriji i morali bi biti puno otvoreniji i iskreniji. Samo tako se mogu unapređivati odnosi, međutim, samo tako se može naravno graditi i bolje društvo kad govorimo o unutarnjim odnosima. Za mene ovaj koloplet takozvanih prijateljstava, savezništava, koji je u najmanju ruku teško objašnjiv i kad ga idete raščlanjivati, govorim tu o prijateljstvima velikim Dodika, gospodina Dodika, gospodina Čovića. Činjenica da se Dodik prima u Hrvatskoj, ne prima se cijelo predsjedništvo i tako dalje. To kad idete raščlanjivati, onda dobijete kao rezultat ništa. A mi moramo nastojati da rezultat svih naših sastanaka, svih naših druženja, naših dužnosnika, pa i predstavnika stranaka, pa i predsjednika političkih stranaka, za rezultat imaju nešto. Kako gledate na dolazak novog visokog predstavnika Kristijana Šmita? Očekujete li veći angažman međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini? Teško mi je reći, još je gospodin Šmit na samom početku. Mislim da su prvi koraci u najmanju ruku zanimljivi. Ne bih ništa dodala zbog toga što je zaista na početku. Pogotovo, naravno, što je on došao odmah svježe nakon odluke gospodina Incka o zabrani negiranja genocida. Ja ponavljam, mislim da je to bio u konačnici odličan potez i da je gospodin Incko mogao otići visoko uzdignute glave, jer je to bilo važno i to je bilo hrabro. I evo, na taj način bi trebali funkcionirati naši političari. Dakle, donositi teške odluke koje se mnogima neće svidjeti, ali koje su utemeljeni na pravu, pravdi i na istini. Hoće li se međunarodna zajednica više angažirati? Vidjet ćemo, s obzirom na događaje u Afganistanu i mogući priljev velikog vala izbjeglica, moguće. Međutim, naravno, tu ja očekujem angažman Evropske unije. A Evropska unija, što se tiče Bosne i Hercegovine, međutim, cijelog ovog Zapadnog Balkana i Evropskog puta Zapadnog Balkana je mlitava, neaktivna, vrlo sam nezadovoljna načinom na koji se vodi Evropska komisija i Evropsko vijeće. Evo vidite, bilo je puno nekih obećanja oko toga da sad, evo, kad bude Slovenija preuzela predsjedanje, da će se tu nešto bitno događati. Ne događa se ništa, nema opravdanja zbog toga što je ljeto, doći će jesen, doći će opet problemi s pandemijom i tako prolaze mjeseci, prolaze godine. Za evropsku perspektivu Bosne i Hercegovine zapravo nema perspektive. Ali tako i sa drugim zemljama. Pogledajte Sjevernu Makedoniju, što se njima dogodilo. Dakle, bili su spremni na tako nezamisliv ustupak da promijene ime državi i gdje su danas, nigdje nisu dobili ni datum. A od kad dobijete datum, to govorim i za Bosnu i Hercegovinu, da biste dobili datum otvaranja, morate uložiti silan trud i dokazati da ste pravna država. A od tog datuma može proteći 10, 20, 30 i 50 godina. A koliko, i to ću ponovo ponoviti, a koliko je važno, i zato mi se nekad čini da je ta sebičnost političara koji misle samo na sebe i na svoje probitke i na svoje sljedeće izbore, jer koji su dobici članstva u Europskoj uniji, evo vidimo i mi u Hrvatskoj, i nakon potresa i nakon pandemije, odnosno pandemije, novac koji možemo povući je
za države koje su izvan Europske unije zapravo nezamisliv. Nezamislivo velik. I zato bih svim srcem voljela da se stvari ubrzaju. Međutim, ne vidim ono, kako se kaže, persone koje bi se tome podredile i koje bi se za to žrtvovale i koje bi u to uložile puni angažman da im to nakon što jednog dana odu. A svi će i predsjednici stranaka i predsjednici vlada i predsjednici država i članovi predsjedništva jednog dana otići. Pa je pitanje što će ostati iza njih, što će ostati njihov legacy. Mene čudi da se to nitko ne pita, odnosno malo tko se pita. Bez truda i rada uspjeha nema. Oni za svoj rad, odnosno u ovom slučaju nerad, dobijaju plaće. A vama, gospođo Kosor, hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Da, dobivaju plaće i slave rođendane. Da. Hvala vama na pozivu. Prijatno. Sve dobro. Bivša hrvatska premijerka Jadranka Kosor bila je naša večerašnja gošća.